Hvala. Evo, ja i Nada ove Hrvatske. Sandra, čestitke. Hvala lijepa. Imamo još i čestitke. Ovo je zajednica sigurno, hvala. Evo, može slika sa mladom Nadom. Hrvatskog sporta. Sebi, da ovaj trenutak posveti sebi cijelom svom timu koji je naporno radio sa mnom svih ovih godina dana od Tokija, pa čak puno, puno ranije. Vrati se kući sa srebrnom medaljom, sa najboljim hitom sezone. Ne mogu biti presretna, cilj po kojoj smo otišli tamo, a koji sam vam i sama ranije obećala da će se dobro popakljati s Amerikankom i da neće ona biti prva. Nismo bila niti jedna, niti druga, nego je bila Kineskinja. Kineskinja je odlično odradila svoj posao, jako sam cijela da se ženski disk baš diže na tu neku visoku razinu, ali meni je najdraže da sam ja ispunila svoj cilj, došla, pobjedila i otišla. Vi ste sada prva diskašica u povijesti sa pet medalja sa svjetskog prvenstva. Pa, kako se osjećate po tom pitanju? Pa, kao što sam i rekla, oduvijek volim slaviti rekorde i volim ulaziti, pitati, ispunjavati stvari koje nisu do sada niko napravio prije mene. Osvojiti pet medalja na svjetskim prvenstvima je velika stvar i nemam se tu stati, nadam se zdravlju, dobro, bolje i želji. Sljedeće godine nas očekuje svjetsko prvenstvo u Budimpešti, tako da možda mi Hrvatska i hrvatski navijači dođu ispratiti pošto je jako blizu, pa možda ulovimo i tu šestu. Kako vama sad znači ova medalja s obzirom na onaj Tokio i znamo koliko ste tada i suza pustili, koliko vam je bilo teško, sad evo, vratili ste se na najbolji mogući način. Pa Tokio je dosta bilo, ne samo što je bilo fizičko iscrpljenje, bilo je jako i psihičko iscrpljenje. Nakon toliko dugo godina biti svrgnut sa trona i nakon toga biti povrijeđen, znati da niste najbolji, da ste u tom trenutku dali 100% sebe, ali ti vaši 100% nije bilo dovoljno za odličije. Biti četvrti, nakon toga slijedi još veće razočaranje. Nakon toga godina kao da nikad ništa ranije nisam osvojila, tako sam da odloživa u pojedinim savezima nekakav status. Tu se ja vratio taj i nad, zahvaljujući mom timu na čelu, naravno sa Edisom Ilkasevićem, tu je Branimir Vajda koji je vođa mog većeg tima. Sjeli smo i rekli smo da nećemo tako završiti jedan olimpijski ciklus, da ćemo se vratiti, da ćemo tek onda kasnije razmišljati u nekom odmoru. Ovom prilikom se želim zahvaliti gospodinu Sinišu Krajaču iz Hrvatskog olimpijskog odbora koji je po završetku samih igara pozvao nas na sastanak te razumio da je ono što se dogodilo u Tokiju bila čista slučajnost i da ovakvu sportaciju koja ja treba pratiti dalje. Naravno nisu me mogli ispratiti kao što su to radili ranijih godina, ali mislim da ova medalja, ova srebrna medalja će vratiti taj sjaj i da ću dobiti programe koje zaista zaslužujem. I ove godine nas očekuje još Europsko prvenstvo i Dijamantna liga i naš Hanžek, znači tri velika natjecanja. Prvu etapu smo prošli uspješno, neka druga dva budu uspješna i onda zajedno neka slavimo na Hanđeku, meni ljepše od toga neće. Pa evo, sad točno putujemo preko 24 sata iz Eugenea, put je dosta naporan i baš sam onako do sada umorna i crpljena, ja će ga doći kuću i odmoriti se, ali od ponedjeljka već počne ciklu za 3 tjedna koja točno iznose do Europskog prvenstva, kvalifikacija 15.8. i samo finala 16.8. Njemice su pokazale da su jako spremne i da će nas pokušati iznenaditi sve u Minhenu, ali zato ne mogu ni biti umorna, ni povrijeđena, niti ništa, nego mora se krenuti u treningu i obraniti koje je lijepo naše i u njemu.